свое историческое пространство. Мы должны нам прибраться в родину. Прибыли куда 10 годов от нашей города в Украине. Наличие детственной державной власти так обуплены у нашей тарашной руки Бурка. Поздравляю с одновременной душевности поздравом Мир Божий Христа Сегодня. Мирома через Иисус Святой Гуговина, и ныне через Лучи Творчуга, Мисло, Дени Сердце, Помните, и Папа Шатова Подмерка. И Писива Иисус Мия, Вера Рукой Шатра, на Первоцкая, Первоцкая Филиппина, или Вера Данец. Подходили Мия, определенно за Израиль Мия, и Помирение Мия, и Помирение Мия, и как у Творцы, так у Шивы, Рейни и Божии. Католичных и православных верников. По сегодняшнему дружному толеранцию, а уважные православные верники всегда выходили на живот у свободы и верили в себе. И сотни. Другие разные революции в Украине, а уже на 18 2023 года на временном городе в Буфалу, у которой я знал. Граждане боролись с темом ту ортодонзу, спали на другом сердце мрака. У Борису, поприщу ужаса, масакра, сердце лучшие по миру. О миру, который единица, отсюда страха, отсюда с оружия. Отсюда снаряды, то есть принесла присутность. Постоянные вредности, от которых не хотят помогать своими, а не хотят получить им правом смысле речи. Не бери. Вам санитарный план, по-моему, покупали свои покойства слова. Благодарствов и сверчасов. Дякую мені і радості до залогу, яку обмежена Господині Куповцю Морозину. Плавимо, Господині Куповець, що тримати у середині, розуміючи наш положай, чисто ставити у себе. Куповцю Сабору, розвищені епископи Йоване і Кирило, цінні представниці Сербської національної манії Живацької, цінні і важливі представниці другої національної манії, koji ste danas ovdje. Prije svega zahvaljujem na još jednom pozivu da danas kao predsjednik Hrvatske vlade mogu biti sa vama na Badnjak i to u Badnjanskom ozračju koje predstavlja toplinu i duh zajedništva. Božićna poruka mira i solidarnosti posebno je važna u današnjem vremenu kada je cijeli svijet opterećen brojnim velikim sukobima, velikim krizama i još većim izazovima za našu sigurnost, stabilnost, gospodarstvo, socijalnu situaciju i uopće funkcioniranje svijeta u ovakvim zahtjevnim okolnostima. Stoga je naš današnji susret prigoda da osnažimo međusobno razumijevanje i poštovanje, da pokušamo toleranciju i uzajamno uvažavanje. U srcu je svako društva, a i hrvatsko društva, bogatstvo različitosti. A pravoslavni Božić pruža nam priliku da slavimo i cijenimo tu raznolikost. U ostvarenju tih vrijednosti osobito važno je ovi predstavnici nacionalnih manjina s kojima već 8 godina imamo suradnju, partnerstvo, dijalog, uvažavanje i prijateljstvo koje je omogućilo Hrvatskoj, svim našim građanima, cijelom društvu veliki napredak koji je nastao na temelju političke stabilnosti koju njegujemo i čvršće. Podsjetit ću na moje riječi prije 8 godina. Tada sam rekao da želim da u hrvatskoj političkoj kulturi predstavnici nacionalnih manjina budu dio parlamentarne većine
i da se pitanje zaštite prava na druga krivosti u programu vlada. Mi smo to učinili. Učinili smo kroz operativne programe koji se tiču svih nacionalnih manjina u Hrvatskoj i želim zahvaliti za glavnosti od njega želim posebno svim saborskim zastupnicima i onim čelnicima na njega koji žive u Hrvatskoj koji nisu neposredno zastupnici u Hrvatskom saboru, što posebno na suradnji i na realizaciji brojnih projekata. Ta stabilnost omogućila mi je, kao što je uvodno kazao gospodin Pupovac, da na početku prošle godine ostavimo je misli uspjeh na Europskoj razini, da je prva zemlja i za sada jedina koja je ušla u šengenski prostor i u ovom području istog dana, istog mjeseca i iste godine. Takav uspjeh ne bi bio moguć bez reformskih napora vlade i Hrvatskog sabora, ali prije svega ne bi bio moguć bez čestine parlamentarne većine koja je Hrvatskoj omogućila sve te procese. Kad je riječ o suradnji između Hrvatske vlade i Srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, želim naglasiti jedan ključni aspekt. Ta je suradnja izvorna, ona je naša. Ona je rezultat međusobnog povjerenja, rezultat političke volje Hrvatske vlade, Hrvatske države, da strukturira odnos sa Srpskom nacionalnom manjinom u Hrvatskoj na način da zajednički prije svega radimo i na drugom poštovanju i na poboljšanju položaja Srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj. Mislim da je to jasno i iz zakonskog okvira činjenica da predstavnici Srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj imaju 3 zastupnika u Hrvatskom saboru, da je i politički legitimitet i vidljivost i mogućnost zastupanja interesa Srba u Hrvatskoj na način koji je primjeren hrvatskom društvu, ali najsuvremenijim međunarodnim i europskim standardima. Ta činjenica se kasnije prevodi i u konkretna postignuća. Mi smo se dogovorili na početku naše suradnje da ćemo kvalitetu i standard uvjeta života i u najmanjem selu u Hrvatskoj dignuti na civilizacijsku razinu 21. stoljeća. Važni su prije svega u odnosima između Hrvatske i Srbije. Spomenula je predsjednica Hrvatskog nacionalnog vijeća Jasna Vojnić ove izbore koji su održani u Srbiji prije nekoliko dana. Nama je itekako žao što predstavnici hrvatskih političkih stranaka u Srbiji, osobito dakle DSKB-a, nisu uspjeli ući u Narodnu skupštinu Srbije, a nažalost niti u Pokrajinsku skupštinu Vojvodine. Jedini način da osiguramo reciprocitet i ravnopravnost Hrvata u Srbiji, odnosno na položaj Srba u Hrvatskoj, je da poštujemo dogovor iz sporazuma između Hrvatske i Srbije od prije 20 godina, koji je obvezao i Hrvatsku i Srbiju za osiguranje političku zastupljenost kako Srba u Hrvatskoj u predstavničkim tijelima, tako Hrvata u Srbiji i na nacionalnoj i na pokrajinskoj razini. Ta tema biće jedna od ključnih tema nakon ovih izbora u Srbiji, a tijekom ove godine nakon izbora u Hrvatskoj, koju moramo otvoreno staviti na stol i riješiti na kvalitetan i odgovarajući način. Danas moramo pristupiti kako je položaj Hrvata u Srbiji dođe dalje na približnu jednaku razinu kao što je to položaj Srba u Hrvatskoj. Vjerujem da ćemo o tome postići konsenzus i očekujem da u procesu realizacije toga cilja dobijemo vrlo konkretnu pomoć političkih predstavnika Srba u Hrvatskoj. Želim kazati i da smo ove godine imali jedan važan bilateralni događaj, a to je da smo u Subotici otvorili Hrvatski dom Maticu u Srbiji. Taj dom, ta kuća koju je pomogla izgraditi Hrvatska vlada, to
predstavlja magnet za položaj i jačanje položaja Hrvata u Srbiji. Siguran sam da smo mnogim primjerima potpore nizu projekata koje realiziraju predstavnici srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, stvorili preduvjete i za dodatne iskorake tog tipa i na teritoriju Srbije. O tome smo razgovarali sa predsjednicom vlade gospođom Brnabić, a na nastavku ćemo razgovarati i sa novom vladom Srbije i sa predsjednikom. Želim nakon pokazati da je ovaj Božić i ova 2024. godina prigoda da unaprijeđujemo i dalje naše odnose, da odnosi koje imamo u Hrvatskoj budu poluga jačanja odnosa i pune organizacije i napretka između Hrvatske i Srbije. Vjerujem da svako od vas to želi i smatra da je to dobro. A da ćemo mi kao zemlja koja je realizirala sve svoje strateške nacionalne ciljeve, međunarodno se osnažila, pozicionirala, provodeći politiku modernog suverenizma i koja sa veseljem uvažava položaj i političke snaženje nacionalnih manjina u Hrvatskoj, učiniti sve da nam sve naše nacionalne manjine pomogu u jačanju položaja Hrvata u zemljama u kojima su oni nacionalna manjina. Stoga u ime vlade želim svim vjernicima i vjernicama pravoslavne vjeroispovijesti sretan Božić, želim vam sve najbolje u 2024. godini da ovaj najmilosniji kršćanski blagdan provedete u miru, u veselju, u krugu vaših obitelji i vaših najmilijih. Mir Boži, Hristos sve. Nakon 300 godina Babilonskog, Asirskog, Feničanskog, Selevnijskog, Rimskog, Grčkog, Aleksandrovog grofstva došao je car Oktavijan August, koji je odlučio da svoje carstvo najveće i najsilnije do tada u istoriji proglasi popisja. Ono što je izvršno zabranjeno u Svetom pismu popisa u Rimu. Pa je prvi popis koji je napravio David bio osudas i platio je 70.000 života je stradalo zbog toga što je David nepravoslavno Bogu popisao narod. I oni idu osjećajući da nešto teško liječe na svetu zemlju kao što danas nažalost je žila ležina u svetom zemljom. Ali upravo tada kad se čuo da je svijetka u Vitlejemu se rodio Mesija, Mašija, Hristos, rodio se istinski Bog, istinski čovjek. Živio teška prvenstva, prvi od nije od strana, prvi